Žavica djevojka. Nekoć su davno, u starim pričama, stari ljudi nisu mogli imati djece. I tako su u svojoj želji za djetetom nekada rekli da barem imamo dijete, pa makar ono bilo i prase, ili da bilo ono lonac. I živjeli tako jedan starčić i jedna starica i također nisu mogli imati djece. I reče jednom starica da bismo barem imali dijete, pa makar ono bilo i žabica. I kao što se u najčudnijim pričama najčudnije želje ostvaruju, i ova se želja ostvarila. Žena je rodila malenu zelenu žabicu. Žabica je odrastala i postajala sve veća. Njezin je otac radio u vinogradu, pa bi mu žena svaki dan nosila obed da ima nešto za prigristi. Jednoga se dana žena jako razboljela i žalila se da ne može ni ustati iz kreveta, a kamoli odnijeti žabičinom ocu obed. Žabica se je ponudila da je majka zaveže lonac na leđa, pa da ga ona odnosi svome ocu. Žena je nevoljko pristala, ali ipak je žabici zavezala lonac na leđa. Žabica je odskutala do svoga oca i odnijela mu je objed. Kad mu ga je predala, zamolila ga je da je stavi na trešnjinu granu da ona zapjeva. Pjevala je tako lijepo da je zvučalo kao da pjevaju šumske vile. Onda je prolazio kraljev sin. Čuo je kako netko lijepo pjeva i prišao je starčiću. Starčiću, molim vas, recite mi, tko to tako lijepo pjeva? Ako je muško, bit će mi prijatelj. Ako je žensko, bit će mi nevjesta. Starac se sramio reći da mu je kći žabica, pa rekao da ništa nije čuo ni ništa vidio. Princ ga je nagovarao, ali starac ipak nije ništa rekao. Došao je drugi dan. Žabica je opet ocu nosila obit. Kad mu ga je predala, ono ju je opet stavio na najvišu trešnjinu granu i ovaj puta je zapjevala tako lijepo da je vjetar stao da je ne kvari pjesmu. Onda je opet namjerno prolazio kraljev sin. Opet je pitao oca tko to tako lijepo pjeva. Otac se i dalje sramio reći, a kada je kraljević vidio da mu je na stolu obijed, upitao ga je: a tko vam je donio obijed? Sa zamuckivanjem, starac je rekao da si sam donio obijed. Kada je vidio da kraljević nije stao s nagovaranjem, rekao mu je da to pjeva njegova kći žabica. Princ je prišao i pitao: žabice, hoćeš li biti moja nevjesta? Žabica ga je zatim upitala da li ti stvarno želiš žabicu za nevjestu. Kraljević je rekao da je siguran. Rekao je da sutra dođe u njegov dvorac i neka donese najljepši cvijet kakav god poželi. Njegov će otac kralj odabrati koja je nevjesta od još njegova druga dva sina donijela najljepši cvijet i ona će postati kraljicom. Žabica ga je pristala da dođe, no prvo ga je zamolila da joj pošalje bijeloga pjeta na kojem će jahati. Čim je došao kući, kraljević je žabici poslao bijeloga pjetla, a žabica je zatim s njime skočila do sunca i uzela najljepšu sunčevu haljinu. Došao je drugi dan i žabica je na bijelom pjetlu odjahala do kraljeve palače. Stražari je napravo nisu htjeli pustiti. Tko je što vidio? Žabica jaše na pjetlu. No čim je rekla da je ona nevjesta od kraljevića, odmah su je pustili. Tamo su je dočekale druge dvije nevjeste, a ona se pretvorila u najljepšu djevojku na svijetu sa žutom haljinom. Sa žutom sunčevom haljinom. Prva je nevjesta kralju predala lijepi busen ljubičica. Druga pak mu je dala prekrasnu crvenu ružu.
Kralj je odmah primijetio da žabica drži klas pšenice. Pa joj je rekao, ti, draga moja, znaš da bez kruha ne možemo živjeti. Zato si upravo donijela klas pšenice. Ja ću te sa svojim najmlađim sinom proglasiti kraljicom. I ti ćeš zavladati ovim dvorcem. I tako je žabica postala